Hrvatska danas broji gotovo 80 tisuća registriranih lovaca i oko 35 tisuća slatkovodnih sportskih ribiča, pa ne čudi lijepa posjeta već prvog dana, 13. po redu sa Loriju, tradicionalnom osječkom sajmu lova i ribolova. Sajma okuplja negdje oko 120 izlagača. U sklopu sajma je specifično da ovaj sajm ima jako puno aktivnosti, a od edukativnih do zabavnih. Zbog toga pozivam sve vaše gledatelje da dođu na sajam. Za svakog ima ponešto, to je sajam u stvari odmora i sporta. Ne treba čuditi što su u otvaranju 13. Salorija nazočili i čelni ljudi grada i županije, jer sajmovi su od uvijek bili ono nešto što jedan grad i čini gradom. I ne samo to, Salorija je prilika za jačanje poduzetnika, ali i turističke ponude. Mene veseli da se diže ta tradicija, da je veliki broj izlagača, da su ovdje danas ljudi koji su zainteresirani za poslovanje, za sportsku djelatnost, za turizam, i mi to u gradu podržavamo. Sve više smo svjesni toga da neće biti dobro ako nas sadržaj bude nadmašio našu infrastrukturu i mi moramo nešto poduzeti da to jedno s drugim ide, jer grad to zaslužuje. Sajam je svečano otvorio pomoćnik ministra poljoprivrede Ivica Francetić, koji je pritom obećao kako će se u 2016. Ministarstvo poljoprivrede lovcima i ribolovcima posvetiti znatno više nego što je to bio ranije slučaj. Poduzimamo određene mjere kako bi unaprijedili lovstvo, pa ćemo tako i ove godine sufinancirati dodjelu električnih pastira u svrhu sprječavanja štete od divljači na poljoprivrednim površinama. Zatim ćemo sufinancirati promidžbu i informiranje u svrhu promicanja lovstva, a isto tako ćemo probati, odnosno počet ćemo s rješavanjem problema velikog američkog metilja na području sliva rijeke Save. Nakon tih ohrabrujućih riječi, lovci, ribolovci i brojni drugi posjetitelji mogli su se u miru posvetiti razgledavanju i kupnji na čak 7000 četvornih metara izložbenog prostora. Vidjeti što se događa u lovstvu, vidjeti što se događa u ribarstvu i vidjeti kako se čuva priroda. Bili smo ovdje u prethodnih 6 godina, tako da nam se sviđa ovaj sajam i svake godine ćemo vjerovatno nastaviti tradiciju da dolazimo u Osijek na sajam. Znate li se vratiti u Novi Sad, možda s nečim? Svakako, interesuje nas sve. Gledam jedan čamac, pošto sam ja volim pecati to, pa da vidim, da pogledam, vidim ima lijepih, ali sve ovisi, ne, o mogućnostima. A nešto od ribičke opreme? Pa možda i to, nešto zagrizem. Pa znate što žene uglavnom gledaju najviše? Malo što se tiče prehrane nekakve, da li nešto ima. A muž, što se ima fino popiti, da li ima belskog vina ili ima kutjevačeg ili nešto. A i onda možda kao krpica ako se nađe i tako. Na izložbeno prodajnim sajmovima uglavnom se predstavljeno najbolje iz ponude. A tako je i na Saloriju. To nam je već četvrta, peta godina. Izlažemo razne strane proizvođače, od lovačkog i sportskog naoružanja, od odjeće. Sad smo ovdje na Pampasu već dugi niz godina. Uglavnom se bavimo proizvodnjom sportske odjeće za lov i ribolov. Ne samo za domaće, nego za inozemno tržište. Izvoznici smo i jedni smo od najvećih proizvođača u Hrvatskoj te vrste opreme. Izlažemo ribolovnu opremu i kamp opremu. Znači, u asortimanu imamo kompletnu ponudu, znači za amatere ribolovce koji se bave hobi ribolovom i za profesionalce koji love natjecanja lige. Što bi nam ovaj kuhar i autor preporučio danas našim domaćicama za pripremu ručka? Evo, recimo, petak je divlja svinja, baš ne bi trebala biti na meniju, ali kako smo uhvatili, imamo recept bos po noklicama, znači to je vepar s graškom, noklicama i bosiljkom. Malo aromatičnije, divlja svinja koji tu u Slavoniji ima puno. Osim lovaca, ribolovaca i gurmana, na svoje su mogli doći i ljubitelji automobila i prateće industrije, jer osim Salorija, svoje vrata na Pampasu po 20. put otvorio i Motomobil. Ove godine prisjetili smo sa dijelom palete osobnih i gospodarskih vozila. Od vozila istakli bi ove godine naš Caddy Van, koji je hit za sada. Što se tiče prodaje, znači to je teretno vozilo sa 5 sjedala, sa mogućnošću 100% odbitka PDV-a i svih troškova. No na jednom se mjestu doslovce može pronaći za svakoga ponešto. 13. Salori i 20. Motomobil možete posjetiti sve do nedjelje u vremenu od 10 do 19 sati.